Radeći ovaj naš posao, često se znaju dogoditi propusti, pogreške. One se pamte, ali samo do onog trenutka kada onaj koji tumači, prenosi te iste informacije, informira dakle javnost, ne prizna ljudski svoj propust, pogrešku. Ona se dogodila u posljednjoj emisiji u 2012. godini, kada smo, nabrajući najveće uspjehe naših sportaša, nesvjesno, nenamjerno izostavili one najvažnije. Za nas oni to istinski jesu. Riječ je o našim sportašima sa invaliditetom. E sada se pitate s pravom, pa kako ste ih onda izostavili? Eto, jednostavno se dogodilo. Zato sada iskreno oprostite. Želimo koliko toliko umanjiti nepravednost koju smo napravili. Protekla godina bila je paraolimpijska, a u njoj smo ostvarili zaista sjajne rezultate. Vratimo se stoga kratko u London i naglasimo još jednom naše heroje. Zorana Talića, koji je u skoku dalj osvojio srebrnu medalju na prepunom olimpijskom stadionu u Londonu. Osim toga, Talić je u 2012. osvojio dva prva i jedno drugo mjesto na svjetskoj, odnosno Eurosmotri. Darko Kralj, na oproštaju s karijerom aktivnog sportaša u bacanju kugle na paraolimpijskim igrama, osvojio je srebro zlatnog sjaja. Branimir Budetić osvojio je u Londonu brončanu medalju u bacanju koplja. Uz toga još krasi i srebro sa Eurosmotre u Nizozemskoj. O njemu će se knjige pisati. Mihovil Španja je također reprezentacija, odnosno igrama, rekao s Bogom. U Londonu bronca na 100 metara leđnom i tri puta po peto mjesto. Kada govorimo o sportašima, svakako za proteklu godinu možemo reći da je bila uspješna i za Miroslava Matića, Ivana Mikulića, Mladena Tomića, Darka Majdanđića, Josipa Slivara, Albina Vidovića, Slavena Hudinu, Stanka Jerkovića, Stjepana Đunđeka, Envera Jusića i Vedrana Dumenčića. Svi su oni bili ili osvajači ili blizu osvajanja medalja na svjetskim ili pak europskim prvenstvima. Kod sportašica svakako najviše pozornosti bilo je oko Mikele Ristovski, koja je na paraolimpijskim igrama u Londonu osvojila brončanu medalju u skoku u dalj. Dodajmo tome i broncu sa europskog prvenstva, te zlato i broncu sa svjetske smotre atletičarki. Naše dame u protekloj godini bili su super uspješne i njih su predstavljale Jelena Vuković, Ruža Markešić, Evica Šerfez, Petra Deša i Marija Vidaček. Ekipno, protekla 2012. godina bila je također plodna za naše paraolimpijce. Ženska stolnoteniska reprezentacija bila je peta u Londonu. Slijepi i slabovidni kuglači na europskom prvenstvu osvojili su zlatnu medalju. Kuglačice su pak uzvratile dečkima sa istom mjerom, na istom natjecanju, najsrednjim odličjem u super jakoj konkurenciji u Celju. I na kraju još jednom sportu isprika. Naši veslački prijatelji, kojima također puno prostora dajemo u našem programu, u 2012. su pokazali da hrvatsko veslanje posljednjih sezona ponovno je u samom svjetskom vrhu, ponajviše zahvaljujući našem četvercu. Dakle, podsjećamo još jednom na veslačke uspjehe, i to prije svega srebra u četvercu na Pariću na olimpijskim igrama u Londonu, te tri svjetska kupa iste posade. Na prvenstvu Europe naš dvojac na pariće Damir Martin i Valen Cinković osvojili su zlato na europskom prvenstvu u talijanskom Varezeu. Na istom natjecanju naš skifist Damir Martin otkitio se srebrom, dok je ženski dvojac bez kormilara Kešerac Anić osvojio broncu. Eto, s ovim informacijama nadamo se da smo barem malo ispravili nepravdu koju smo nesvjesno napravili i pokazali svima, sportašima, ali i vama gledateljima, da smo samo ljudi koji griješe, ali znaju reći oprostite. I da, to je vrlina najvećih, a mi, ekipa Sporta nedjeljom, to jesmo.